Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Čovića niko nije pitao, pa Čović nije ni komentaricao Kordića, osuđenog ratnog zločinca koji je rekao da bi opet sve ponovio što je u ratu radio. Dakle, ponovio bi i ubijanje, paljenje žive djece u Ahmićima. I dodaje da je vrijedilo. I dodaje da je to Bog blagosiljao. Ako su ovakvi vjernici, zamislite nevjernike. Hvala vas na našem prijatelju Leveško, koji sa sjevera Hrvatske, naše integralne, malo smo razgovarali, kad si rekao ovaj suza, telefon, kod spomenika kad si bio, pitao me sad ovdje u tišini, je li vrijedilo, je li vrijedilo zatvora, je li vrijedilo rata. Ja sam mu rekao, sve bi ponovio, ni sekunde ne bi zamijenio, svaka je sekunda vrijedila. Svake kaplje znova.